Par mjeseci nakon što sam se ja krstila, što sam odlučila svoj život predati Bogu, slijediti Krista, slijediti istine iz Božje riječi, moj suprug je pronašao dokument u kojem piše da sam ja krštena u adventističkoj crkvi i da slavim subotu i poludio je, doslovno je poludio. Uopće ga nije bilo briga ni za šta, on je zvao moje roditelje, nije, nije ga zanimalo da li oni mogu doći, da li imaju, oni su ipak bili siromašni, znao je da su siromašni, ali oni su morali doći da mene vrate zdravoj pameti. Moji su roditelji došli i pošto smo se svi tako lijepo okupili, ja sam stavljena u krug, hajde sada, reci, da ostavljaš sve to i da se vraćaš katoličkoj crkvi. Moj odgovor je bio ne želim. U tom trenutku ja sam samo osjetila mir. Toliko potreban, dragocjen mir. I onda je on počeo mojim roditeljima. Recite joj, recite joj, vi ste je rodili. Reci to joj, ona vas mora slušati. Moje tata meni rekao: "Kćeri moja, želiš li ti biti to što želiš, što si postala? Da, dokad to želiš biti zauvijek." E onda budi. Moja mama je rekla: "Sine, ako si ti to odabrala, onda neka ti bude. A moj suprug, ne, reci te joj, ima da se vrati, reci, reci im sada. Ti ćeš vratiti se onome što si bila. Ja sam te tako oženio i tako hoću da budeš. Reci pred njima sada, biraš li mene ili biraš Boga? moje cijelo tijelo kao da je prešao nekakav val. Mirno, jasno i glasno sam samo rekla, biram Boga. Nakon 20 godina ponovilo se isto pitanje i odgovor je bio isti, biram Boga. I odabrala sam Boga i želim slijediti taj Boži put, želim slijediti Božje istine, a tako želim i vama. Nek vas sve Bog blagoslovi i hvala na prilici da mogu iznijeti i ovo moje iskustvo.